ti učini. Tamo se pešta stavlja. Brava, gdje je mobil? Imam jako vrijedne cure, jako malo pričaju, a puno rade. Leonardo, još stvarno, ajmo reći, ti je onaj priješnji dio, ajmo, jesu. U srednjoj školi i onda krenu Uvijek. i onda krenu biti vode opet na zima. Tek tamo se kasnije budu pristupi. Na tržnici duše tržimo poeziju Jože Prudousa. Svašta se pitamo, dok tržnicom skitamo. Jeste li ikada budni sanjali kako se pretvarate u nešto dobro, krišku mjeseca, leptira, rane kupove neba ili široki val? Jeste li ikada zaželjeli da se raširi more na dlanu? Jeste li poput mene, a to je divna igra, osjetili kako je ponekad potrebno biti potpuno sam? Znam za vrijeme mijenja u životu odluke traje. Čvrste veze. Nemojte to snimati. Evo. Once I was 7 years old, my mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7 years old. It was a big, big world, but we thought we were bigger. Pushing each other to the limits, we were learning quicker. By 11, smoking herb and drinking burning liquor. Once I was 11 years old, my daddy told me, go get yourself a wife or you'll be lonely. Once I was 11 years old. Hvala.
Da, dobro. Šta smo onda rekli s ovim dijelom koji je salsom pijekom? Šta ćemo napraviti? Zličicu na ono nalijepiti na mini papirić, maybe no. Dakle, vam je ovo Sonja Ivić, Čekaj da je pokraćim. recite nešto za kameru. Je, bojala je tu sa mnom. To mi je bilo. Da. On je Jagodića. Federico, on uvijek kasni na radionicu, a danas je došao. Na bubnju također gospodin Roža Marin uvijek kasni, ali danas je došao. Slobodno možete vi pričat, čavrljat, sličat, plesat, što god. And his name is John.